Ovakve prizore ne pamte ni najstariji mještani. Da je to lijepo vidjeti, apsolutno ni. Malo hlupo izgleda, a kaj je se skriva iza tega, to ne znam da li mi znamo. Ovo što se je jučer na svetu Lucu desilo, nije nikad od tamti vijeka niko ni rekao od naših starih da, da su bile žice. I jučer sam se zaželio da ih prosvijetli, da oni koji su odlučili to napraviti, da neka maknu što prije. Jer e, žica neće ništa riješiti. Samo je problem za nas lokalno stanovništvo s jedne i s druge granice. Probleme treba rješavati sistematski negdje drugdje, a ne na teret mještana s pograničnog područja. Kada je u pitanju ljudska egzistencija, sredstva se ne biraju drže mještani, pa migrante žica neće zaustaviti. Mislim da je tu žalost za ovu Europsku uniju, žalost Veselili smo se da idemo u Europsku uniju, iako smo uvijek europljani, da će nešto biti neki napredak, pa molim vas, na ovome je Europska unija pala. Stanovnici Čižarije počeli su se okretati turizmu. Neki su već uložili značajna sredstva. Postavljanjem ogrede njihovo zalaganje pada u vodu, jer pitaju se mještani koji će turist poželjeti doći, voziti bicikl, brati šumske plodove ili planinariti uz budljikavu žicu. Mi chiamo Dario Ovdje prolazim dva do tri puta tjedno. Nemam riječi za ovo što me dočekalo na graničnom prijelazu Jelovice. Pitam se što se događa u ovome svijetu. Vraćamo li se tisuću godina u natrag? Situacija je doista teška, nažalost. Ne znam je li žilet žica doista bila potrebna, ali žao mi je što je vidim ovdje. I na graničnom prijelazu Kaštel slika identična. Brojni građani s nevjericom dolaze do Dragonje kako bi vlastitim očima vidjeli što se u njihovom dvorištu događa. Nije še neki velik tok migranta tukaj, došel, da bi mogli reči, da je potrebno. Zakaj zato... strah? Strah, pa ne znam, zato je žice, ne samo, kot same žice, veste, kad se postavljajo žice, kad dojde do rata, sliši stvarno na prvi svetski rat, vse skupa, če pogledate. Razdvaja in polja, razdvaja in družine, in selo, ne? Suživo tukaj kakav je bil? uvijek je dobar. U biti niti sad ove dane niti ne to utječe. Oni, dobri smo se bili prije, dobri smo se sada. Ipak najveće se štete predviđaju u lovištima, jer životinje granice ne poznaju, a zaplitanje u mrežu za njih znači i smrt. Pokušat ćemo provući ovu jednostavno lagano tkaninu, jer znamo da što je životinja teža, to će biti i dublji prorez. Iako se jučer u medijima pojavila informacija da će uz već postojeću žicu niknuti još jedna ona električnog pastira njeno postavljanje predstavlja problem. Ne toliko financijski koliko smo mi na terenu loši teren gdje je teško i pristupiti tom terenu i te žice bi bilo malo problem održavanje za subotu je na Dragonji najavljen prosvjet građana, a u srijedu će predstavnici lokalne vlasti iz pokraničnog područja simbolično kititi žicu novogodišnjim ukrasima. Na graničnom prijelazu slum netko je već postavio loptice i zapalio svijeću.